Danas će moji dragi gledatelji preporučiti jedan izvanredan prah koji je zapravo jedan prirodni dodatak koji može značajno poboljšati situaciju sa vašom bolesnom kralježnicom. I svi vi koji imate bolove, koji imate recimo osjećaj utrnutosti, imate nešto što se naziva recimo hernijacija diska, artroske promjene, recimo skolioze, kifoze i slične vrste recimo osteoartritičkih promjena u kralježnici, koji redovito, dakle, liječite se potpuno pogrešno, ovaj, dakle, prirodan način može značajno smanjiti vaše tegobe. Reći ću koje su još njegove zdravstvene blagodati, koje su preporučene dnevne doze i naravno na kraju emisije ćete me saslušati, dati ću vam još nekoliko izvanrednih savjeta. Kako možete prirodno i sigurno, zapravo i trajno ukloniti tegobe vaših leđima bez i jedne nospoja. Preporučit ću vam nešto što ima oznaku SAME ili S-adenozil metionin. On je prisutan u svim stanicama našeg tijela. Proizvod je aminokiseline koja se naziva metionin. Ključan je za niz procesa u organizmu, specijalno za bolju funkciju jetre, mozga i zglobova. Apsolutno, dakle, kada govorimo o ovome, dakle, vrsti, dakle, nutrijenta koji je, rekli smo, prirodno prisutan u našem tijelu. Mi sa vremenom i specijalno što smo stariji, onda što pijemo velike količine lijekova, pa što jedemo izuzetno lošu hranu i puno ostalih perspektiva, dakle, utječe da upravo ova S-adenozin metionin, dakle, on ima skraćenicu, same se smanje u našem organizmu. Što njegova koncentracija manja, mi smo, dakle, bolesni, imamo veći problema sa samim leđima. I kada govorimo, on je specijalno bitan kod osoba sa depresijom i kroničnom boli. Ključan je za proizvodnju neurotransmitera, koji se nazivaju serotonin, melatonin, dopamin i neuroepinefrin. Oni su odgovorni za bolje raspoloženje, osjećaj ugode i reguliraju spavanje. I to je ono što ja jako često viđam u svojoj ordinaciji u radu sa svojim pacijentima. Jer vi puno puta, kada imate problema sa leđima, jako često je to udruženo sa psihološkim problemima. Kad vas bole leđa, specijalno duži vremenski period, ne možete pronaći rješenje, često razvijate i depresiju i kroničan stres, čak i određenu vrstu anksioznosti. Izuzetno u velikom broju slučajeva, vi isto tako imate kroničnu nesanicu. I vi kada konzumirate, dakle, dodatak prehrani koji se naziva SAME, vi liječite psihološki aspekt, liječite nesanicu i liječite bolesne zglobove. I apsolutno kada govorimo, S-adenozin metionin je ključan u vitalni proces koji se naziva metilacija, koji podržava niz biokemijskih reakcija koje se odvijaju u ljudskom tijelu. A uključen je u ekspresiju gena, popravak DNK, održavanje fluidnosti stanične membrane, sintezu proteina i neurotransmitera te metabolizam masti i minerala. I ono što zapravo možete očekivati kada redovito uzimate SAME, u preporučenim dnevnim dozama, vaši bolovi, vaše otokline, vaša ukočenost u leđima će potpuno prirodno nestajati. Vaš mozak, dakle, naravno puno bolje radi, osjećat ćete se bolje i čak znanstvena istraživanja pokazuju osobe koje imaju problema sa astmom, ova može fenomenalno pomoći. Kada govorimo o samom SAME-u, izvanredno je, dakle, djeluje kao prirodni antidepresiv, prirodno liječi degenerativne promjene zglobova, tako da vam može značajno poboljšati situaciju, dakle, vezano i sa ostalim atrotskim promjenama, što itekako morate razmišljati. I jedan od onih glavnih razloga zašto imate bolest na leđa, biti će atrotske promjene. Ali često te atrotske promjene se događaju u zglobovima u našem tijelu, u koljenu, kuku, recimo ručnim zglobovima, i ukoliko ste jedna od tih osoba koji ima i druge tegobe ovoga tipa, a imate bolesne zglobove, vama S-adenozin metionin može izuzetno pomoći. I kada govorimo o preporuke za doziranje, one se kreću negdje od 400 do 1600 mg dnevno, ovisno o stanju koje se liječi. Ono što ću vam preporučiti je da počnete sa manjom dozom, od 400 mg dnevno, a zatim polako povećavate dozu kako ju dobro, naravno, podnosite. Možemo reći da S-adenozin metionin se treba uzimati na prazan želudac, ali imajte na umu da može djelovati stimulativno, pa razmislite o uzimanju ranije tijekom dana kako vam ne bi, naravno, ometao sami, recimo, san i slično. Dakle, uzimate ga na prazan stomak, krećete o manjim preporučenim dnevnim dozama i onda, recimo, svaki tjedan možete pomalo pojačavati. Dakle, ovaj dodatak prehrani
Super jednostavno se kupuje u dućanima zdrave hrane ili recimo u dućanima zdrave hrane putem interneta. Dakle, ne može biti lakše. Čak možete pronaći i možda i u vašoj ljekari. I onda uz određene još moje preporuke možete značajno poboljšati situaciju sa vašom kralježnicom. Što će još vama pomoći ukoliko imate bolesnu kralježnicu? Uz S-adenozin metionin apsolutno redovito uzimate glukozamin i hondroitin duge staze. Postoji jedan dodatak prehrani koji ima oznaku MSM, njega trebate uzimati 1000 mg 2 do 3 puta dnevno i specijalno i jedan mineral koji se naziva bor, on se uzima 3 mg nakon jela. I ovo su nutrijenti koji će vam pomoći da riješiti vaše tegobe, međutim kao što sam puno puta napomenuo, oni sami po sebi neće napraviti čuda ako vi ne promijenite vaš način života. Od pravilne prehrane, od kontrole tjelesne težine, rekli smo kontrole stresa, kontrole spavanja, gutanja, lijekova i slično, morate sa promjenom načina života i uz ove nutrijente, dakle, praktično, trajno i sigurno izliječiti ovakve vaše tegobe. Kako se vi, moji dragi gledatelji, liječite od bolesnih leđa? Imate li vi neke prirodne preporuke? Komentirajte ovdje dolje ispod video zapisa. Moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi prvi dio je prva knjiga u serijalu 4 knjige koje će izaći ove i sljedeće godine. Ova knjiga je namijenjena svima vama koji želite znati koji su najbolji prirodni lijekovi na svijetu. Kako upotrebljavati prirodne lijekove za liječenje najgorih bolesti modernoga čovjeka. Ova je knjiga namijenjena svima vama koji ne želite se liječiti kemijskim lijekovima, koji imaju veliki broj nuspojava, koji ne želite ići na operacije, koji želite recimo izbjegavati injekcije, sve kemijske supstance koje u velikom broju slučajeva pogoršavaju vaše zdravlje sa svojim nuspojavama. Ako prihvatite moć prirodnih lijekova, kao što će vam biti detaljno opisano u ovoj mojoj prvoj knjizi, naučit ćete puno toga što su prirodni lijekovi, kako se primjenjuju, koje su bolesti koje se liječi i puno toga. Za sve vas u periodu od 1.5. do 31.5. imam jedan veliki poklon. Ova moja nova knjiga će u tom vremenskom periodu biti na popustu od 15%, a za sve one koji još nisu stigli kupiti moju prvu knjigu, koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, koja je usput direktni prethodnik ove čudesne, dakle, knjige Čudesnim prirodnim lijekovima, imate mogućnost isto tako od 1.5. do 31.5. kupiti oba dvije knjige u popustu od 25%. I vjerujte mi, želite imati i prvu i drugu knjigu, jer sve knjige koje će ići po redu su zapravo čitaju u nastavcima i za sve vas koji želite zdravo živjeti, koji želite sebi pomoći na najbolji prirodan način, kupite si knjige na mojoj internetskoj stranici mariolab.hr. Prva knjiga je prevedena na hrvatski, njemački, engleski i poljski jezik, ova druga knjiga je zasad prevedena na hrvatski i engleski jezik.